Zato što je europski put Hrvatske, pa tako i ovi europski izbori, nešto što je iznimno važno. Da, znam da je nakon nacionalnih izbora malo i pao intenzitet. Znam da mnogima se čini da ovi izbori nisu toliko važni, ali jesu. Danas se preko pola našeg zakonodavstva donosi na razini Europske unije. Ovi gore sa Markovog trga hvale se minimalnom plaćom. A gdje su donijeta pravila o minimalnoj plaći? Na razini Europske unije, a samo se provode u Hrvatskoj i drugim državama članicama. I zato uopće nije nebitno što ćemo odlučiti u ovu nedjelju. I zato uopće nije nebitno koliko će nas u nedjelju izaći i glasati i odlučiti o tome tko će Hrvatsku i njene građane predstavljati u Briselu i Europskoj uniji. A mi iz SDP-a i naši partneri itekako imamo što za pokazati. Jer ova lista, ovo je apsolutno najbolja lista. Lista ljudi koji su se dokazali u svojem radu. U svojem radu u Hrvatskoj, ali isto tako u svojem radu na razini Europske unije.